Jedno od najstarijih obećanja gradskih uprava svakako je dom za starije i nemoćne ispod opće bolnice, u javnosti poznat i kao Čačićev dom, po Radimiru Čačiću koji je krenuo graditi zgradu, no nikad je nije dovršio. Najviše vremena proteklo je na iščekivanje građevinske dozvole koju je dubrovački gradonačelnik Mato Franković najavljivao još tijekom prvog mandata. Vjerujemo da će do kraja ove godine biti završen cjelokupni projekt kojega ćemo moći onda i prezentirati, a da ćemo početkom iduće godine krenuti u apliciranje za dobivanje građevinske dozvole za navedeni projekt. Evo, ja vjerujem do kraja godine da bi mogli dobiti građevinsku dozvolu, a onda u 2020. nakon što se riješi pitanje financiranja i početi graditi navedeno. Sredinom 2019. Franković saziva konferenciju za medije na kojoj je predstavljeno idejno rješenje doma na Medarevu. Predviđene su smještajne jedinice za 200 stalnih i 75 dnevnih korisnika. Planirana je gradnja restorana, ordinacije i prostora za fizikalne terapije, ali i višenamjenske dvorane i knjižnice. Ovdje se radi o domu puno većeg kapaciteta i mislim o jednom sigurno kapitalnom projektu ove gradske uprave, čija će realizacija, ja se nadam, započeti do kraja našeg mandata. U svibnju 2020. na službenim stranicama grada objavljeno je kako je dom umirovljenika ispod opće bolnice korak do realizacije, a početak radova očekuje se u 2021. U međuvremenu stigao je kraj Frankovićevog prvog mandata i predizborna kampanja za novi. Dom ispod opće bolnice ponovno je aktualna tema, a iako su je najavljivali i ranije, iz gradske uprave pohvalili su se kako je predan zahtjev za građevinsku dozvolu. Iz grada su tvrdili kako je problem s domom bio imovinsko-pravne prirode, no kako je sve razriješeno. Inače, dozvole izdaje grad sam sebi, točnije upravni odjel za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje. Očekujem da će u vrlo skorom vremenu resorni upravni odjel započeti e-konferenciju, odraditi cijeli postupak i ako Bog da, do Božića ja ne vidim ni jednog razloga da građevinska dozvola ne bude izdana. Slično je potvrdila i Olga Murati, koja je gostujući u emisiji Točka gledišta istaknula kako će se građevinska dozvola za dom umirovljenika ispod opće bolnice izdati do kraja ove godine. Dom umirovljenika, takozvani Čačićev dom, pa svi znamo o čemu se radi, do kraja ove godine će se izdati građevna dozvola. Znači, sve je spremno. Sredstva su osigurana za svu projektnu dokumentaciju. Znači, sva projektna dokumentacija je napravljena, ali će ona na naplatu doći u idućoj godini. Znači, iduća godina ta stavka stoji u proračunu grada Dubrovnika. Puno toga je trebalo riješiti, sve je to iza nas. Znači, riješeno je, ja na tim bdijem svaki dan. No, hoće li to biti doista tada, ostaje za vidjeti. Osim doma ispod opće bolnice, planirana je i rekonstrukcija hotela Gruž u još jedan dom za starije i nemoćne, koji bi se prema posljednjim najavama trebao realizirati do jeseni sljedeće godine. Za brojne građane starije životne dobi ostaje nada da će smještaj naći u jednom od dva nova doma, s obzirom na to kako su liste čekanja za postojeće domove već godinama preduge.